Dnevna nebeska mana, 7. listopada. Tko sluša ove moje riječi, ali ih ne izvršava, nalik je na luda čovjeka koji sagradi svoju kuću na pjesku. Matej 7, redak 26. Komentar. Nade izgrađene na Gospodinovim obećanjima, a koje nisu popraćene sa djelima, nade su izgrađene na pjesku. Samo je pitanje vremena kada će doći vrijeme velikog ispitivanja i takve će se nade pokazati gore nego beskorisnima. Zapravo će se pokazati da je onaj koji ih je imao zavaravao sam sebe, misleći o sebi da mu je osigurano mjesto u kraljevstvu. S druge strane, oni koji grade sa poslušnošću, njihova srca, a isto tako i njihovi jezici, koji priznaju Gospodina i iskazuju mu čast, njihova djela surađuju s njihovom vjerom i njihovi plodovi svjedoče o njihovom veoma važnom odnosu s Gospodinom, oni će proći kroz sve oluje života i ostaće postojani i neuzdrmani zato što su na temelju. Ponovno čitamo tekst. Tko sluša ove moje riječi, ali ih ne izvršava, nalik je na luda čovjeka koji sagradi svoju kuću na pjesku. Matej 7, redak 26.